Darko, lijep pozdrav, čujemo li se? Lijep pozdrav, Zabijante, Vrhovniće, emisije Sport nedeljom. A, kako se mi, joj. Mazimo se, pazimo se. Ali, Darko, molim te, iz prve ruke mi reci, otvaranje je prošlo spektakularno, vidjeli smo kadrove i naši gledatelji će imati prilike vidjeti dok budeš nam raportirao što se događa, kako je to izgledalo u Rusiji. Ali dvije rečenice, jesu li krenuli naši? Evo, upravo su danas krenuli. Nažalost, brojka 13 je i ovaj puta pokazala nesretnim brojem. Dino Sokolović je u konkurenciji sljedećeg skijaša u Super G osvojio izvrsno 13. mjesto. No zbog tehničkog propusta u vezu skije između njegovog sljedećeg boba i skije za 1,8 mm bio je diskvalificiran. Tako da je ostao bez plasmana. To nas je jako rastužilo, to nije jedina disciplina. To me poslužio više kao trening za nastup u super kombinaciji koji će se držati u utorak. A inače, 11. zimske paralimpijske igre otvorene su u petak na večer u 20 sati po ondašnjem vremenu u nazočnosti predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina. Doista je bilo veličanstveno, ali ja bih ove igre nazvao više zimsko-ljetne igre nego zimske paralimpijske igre. Zašto? Tako je, evo, danas temperatura 20 stupnja ovdje u Adleru, dakle ti se javljam. Reci mi, Darko... Velike temperature, velike vrućine za vrijeme zimske igre i nije lako ni skijašima na stazi koja je dosta potrošena i bilo je dosta izvjetrenje tokom današnje utrke, tako da je, evo, jučer na spustu je bilo dva prelomna kralježnice i jednoga kuka. Uf, da, Darko, samo još jedno ono kratko pitanje. Osjeća li se napetost Rusija-Ukrajina? Ne, mi o tome ne baziramo se. Normalno, mi smo u jednom drugom svijetu sporta i doista ukrajinskog sportaša u olimpijski stadion doživio ovacije, tako da jednostavno mi smo prije svega sport i ovo što se dešava i paralimpijski odbor nastoji prevladati sportskom organizacijom i sportskom izvrsnošću. Reci mi, što nas za kraj očekuje još od naših predstavnika kad ponovno idu na stazu? Utorak je Dinan kombinacija, ono što najvažnije je četvrtak kada Dinan nastupa u slalomu, to je večernji slalom zajedno sa svojim kolegom Damirom Izakom u konkurenciji slijepih i slabovidnih i u subotu nas očekuje slalom. Znači svaki drugi dan je jedno događanje. Darko, hvala ti lijepa na razgovoru. Čuvajte se gore, čuvajte se.